Je li ispravno je li ispravan namaz u prostoriju u kojoj stoji kanta za smeće i u njoj krpa sa kojom smo brisali WC? Znači, pitanje je jedno praktično, da li mi možemo klanjati u prostoriji u kojoj ima kanta za smeće? Svakako da možemo klanjati, bitno je, kao što smo učili dok smo bili djeca u Mejtefu, kada klanjamo da bude čisto mjesto, odijelo, znači mjesto gdje klanjamo i odijelo koje nosimo na sebi. Tako da onaj prostor na kojem mi klanjamo, bitno je da je čist, a to što pored nas negdje 2-3 metra ima neka kanta za smeće, i u toj kanti ima neka krpa koju smo mi brisali WC šolju, ne smeta ništa i nema nikakve, ako Bog da, veze sa ispravnošću namaza.